lijepom pozivu, evo 46. međunarodnog supermaratona od Zagreba do Čazme koji se održava u ovu nedjelju. Evo mi kao županija smo svakako i dalje pokrovitelj i sigurno će tako i ostati, jer zaista ovaj događaj nije samo sportska, već je prepoznatljiva i turistička, zabavna, ali i kulturna manifestacija. Evo, kao što znate, riječ je o najdužoj cestovnoj utrci u Hrvatskoj, od Kaptola do Kaptola, dakle spajaju se dva stara grada, grad Zagreb i grad Čazma. Ja sam uvjeren da će nas evo i vrijeme poslužiti, da će odaziv biti sjajan koji svaki put. Ono što želim evo i naglasiti je da je supermaraton Zagreb-Čazma evo i dobar promotor zdravog života i sporta, i naravno da ćemo mi kao Bjelovarsko-bilogorska županija uvijek podržavati ovakve manifestacije. Evo da, što reći, 46. maraton, gotovo već pola stoljeća, spaja nekoliko jedinica lokalne uprave, spaja dvije županije, ali ono što je najvažnije, okuplja atletičare koji imaju vrlo zahtjevnu pripremu da bi mogli nastupiti na ovom supermaratonu. On je dugačak 61 km, kreće znači iz trga Bana Jelačića do trga u Čazmi, i to već tako evo niz godina. U njemu uvijek učestvuje značajan broj maratonaca, pa tako i ove godine imamo 100 prijavljenih, kako što uvijek i bude, iz nekoliko zemalja. On je znači međunarodnog karaktera. Tradicionalno su tu evo i Mađari, tu su sad ove godine Slovenci, Austrijanci, ne znam, i Bosna i Hercegovina. Ono što želim u stvari reći, da je taj brend već nadaleko poznati u svijetu atletičara, tako da velim, pripreme za ovaj supermaraton traju nekoliko mjeseci kod onih koji žele nastupiti, ali treba reći i to da svaki koji natjecatelj koji krene iz Zagreba jest u stvari pobjednik, ma u kom on vremenu došao, jer treba stvarno u zahtjevnu kilometražu i odraditi. Nije samo atletika u pitanju, već na samom cilju u Čazmi pripremamo niz sadržaja, od izložbe starodobnih vozila, od kotlijade koja je već tradicionalno za građane, znači besplatna hrana iz kotlića koje pripremaju naše udruge, svi su, cijeli grad živi uz ovu manifestaciju, ne samo taj dan, već i dan prije. Imamo Vinokap, međunarodnu izložbu vina, koju naša udruga vinogradara odrađuje, također vrlo evo važna priča za svijet vinara, vinogradara. Imamo krasnih zlatnih medalja, znači vina su sve bolja, evo to je sve dio ponude turističke koju nudi naša županija, nudi naš grad. Vidimo se da kroz programe ove koje smo i sami inicirali i izveli, kroz program Čazma Natura, da je to vrlo interesantan sadržaj za turiste koji dolaze u ovaj naš kraj. Nekad bilo, to nemaju. Tako.